Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pred tvojem, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Milosti je čas. Trenutak je to susreta s Kristom živim u Euharistiji. No, osim u kruhu i vinu, Krist nam dolazi u siromasima, gladnima, žednima, bolesnima, obespravljenima, ožalošćenima, utamničenima, strancima. Što god njima činimo, Kristu činimo. Bolesna
Početak korizme, 40-dnevne priprave za slavlje Vazma, nalazimo u Vazmenom postu. Sveti Irenej u pismo Papi Viktoru oko 190. spominje taj post kao nešto što je u Galiji od davnine postojalo. Neki su postili jedan dan na Veliki petak, drugi 2 dana, petak i subotu, a neki i dulje. Postojao je i običaj posta kroz 40 sati bez prekida. Toliko je Krist ležao u grobu. U 3. stoljeću post traje cijeli veliki tjedan. Nicejski sabor 325. poznaje već prije Svetog Trodnevlja post od 40 dana. Taj je post u Rimu počinjao 6. nedjeljom prije Uskrsa.